Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Iako se očekivalo kako će 28. sjednicu Županijske skupštine Osječko-baranjske županije obilježiti tema koronavirusa, vijećnici su se u sklopu aktualnog sata uhvatili drugog javno-zdravstvenog problema, potencijalne opasnosti od uvođenja 5G mreže u gradu Osijeku. Župan Anušić odgovorio je kako za njega osobno straha nema, jer od 5G mreže do sada su odustajale uglavnom države koje se zbog svog okruženja ili uloge boje curenja tajnih podataka, poput Izraela i Švicarske. Raspravljalo se i o budućnosti zračne luke Osijek, koja bilježi pad broja putnika i letova, s čime nije zadovoljna niti županija kao 20% vlasnik, a vijećnicima je predstavljeno i polugodišnje izvješće župana o radu do konca 2019. godine. Kao tri najveća projekta koja su pripremljena u tom razdoblju, župan je izdvojio izgradnju prve gimnazije, regionalnog distributivnog centra za voće i povrće i revitalizaciju područja na kojem se nalazio nekadašnji Olt. U Vukovarskom memorijalnom centru Domovinskog rata održana je tribina o nestalim osobama nazvana Pravo obitelji na istinu, pravo nestalih na identitet. Na tribini su uz organizatora, Udrugu Vukovarske majke, sudjelovali i predstavnici Ministarstva branitelja, Županijskog državnog odvjetništva u Osijeku te Ministarstva unutarnjih poslova. Pomoćnik ministra branitelja Stjepan Sučić istaknuo je kako se u Vukovarsko-srijemskoj županiji trenutno istražuju čak tri lokacije na temelju međuresornih saznanja, a u zadnja tri mjeseca na području te županije ekshumirano je 11 posmrtnih ostataka te pronađena jedna masovna grobnica. Bez obzira na to, Hrvatska još traži 1871 nestalog iz Domovinskog rata, a najveći je problem nedostatak informacija. Ipak, novi zakon o nestalima dao je rezultate, pa se nadaju da će u budućnosti mnoge obitelji napokon pronaći svoje najmilije. Edukacija od malih nogu uvijek daje najbolje rezultate, jer kod najmlađih sugrađana navike se stvaraju, a kod odraslih mijenjaju, što je puno teže. Vođeni tom idejom, u gradu Osijeku provode projekt nazvan Čist grad, naš ponos, usmjeren ka održivom gospodarenju otpadom. Jedna od aktivnosti ovoga projekta, koji će potrajati do sredine godine, bilo je i stvaranje i predstavljanje slikovnice nazvane Slikootpadnica, koja na zanimljiv i edukativan način djeci govori o važnosti odvajanja otpada. Slikovnica će biti podijeljena svim vrtićarcima, ali i učenicima prvih i drugih razreda osnovnih škola, a za mjesto njezina predstavljanja izabran je Dječji vrtić Mak, kao jedini ekovrtić u našem gradu. Dan ružičastih majica, Nacionalni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja, Županijski savjet mladih Osječko-baranjske županije obilježava već nekoliko godina kroz podjelu ružičastih majica i organiziranje radionica za srednjoškolce. Ove godine odlučili su otići korak dalje, te je u suradnji s gradskim kazalištem Beli Manastir osmišljena i pripremljena kazališna predstava pod nazivom Želim život bez nasilja. Predstava govori o 17-godišnjakinji koja je doselila u novi grad, te izložena prvo emotivno-psihičkom, a potom i fizičkom zlostavljanju. Zanimljivo je da je tekst za predstavu osmislila glumačka ekipa, dakle sami učenici, a cilj im je bio podići svijest o vršnjačkom nasilju i trajnim posljedicama koje ono ostavlja na mlade ljude. Malonogometaši Osijeka napravili su još jedan značajan korak ka brzom povratku u prvoligaško društvo. U derbi susretu 14. kola druge Hrvatske malonogometne lige, osječki su haklari na parketu dvorane Zrinjevac uvjerljivo svladali momčad Nove Gradiške rezultatom 7-1, čime se još više učvrstili vodeću poziciju. Nakon 14 kola Osječani su vodeći s 12 pobjeda i 2 remija, te ukupno 38 bodova, čak 8 više od sastava Brod 035 na drugu, te 10 više od treće plasirane Nove Gradiške. Osječka momčad pod vodstvom trenera Saše Voldina praktički osigurala naslov drugoligaškog prvaka koji vodi u dodatne kvalifikacije za popunu prve Hrvatske malonogometne lige. U petak nas u većini kopnenih predjela očekuje pretežno sunčano vrijeme. Tek na krajnjem istoku prije podne će biti umjereno i pretežno oblačno uz kišu. U drugom dijelu dana i to će se proljepšati. Početkom dana bit će umjerenog mjestimice u Slavoniji jakog jugozapadnog vjetra, koji će okrenuti na umjereni jak, sjeverozapadni i sjeverni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 0 do 6, a najviše dnevni između 7 i 12 Celzijevih. Pratili ste vijesti Osječke televizije. Pozdrav do Dnevnika u 18 sati. U našem programu slijedi TV Replika.